često u šali kažem da je Lucky Trail vrlo sličan cirkusu. I cirkusi kao i mi traže neku livadu, neko atraktivno mjesto gdje će postaviti svoje šatore i gdje će održati svoje priredbe. A ono što je različito od cirkusa to je da mi nemamo artiste, nemamo žonglere, kod nas su zvijezde trkači. Danas se događa fantastična stvar. Evo. U okruženju Nature 2000, u okruženju povijesnog gradića Nina, 400 ljudi, veliki događaj za sve nas trkače, fantastična stvar. Prvo me ta riječ lucky, odnosno sreća, toliko privukla da sam rekla ok, to nešto mora biti sretno. I koncepcija koja mi je bila predstavljena, ja sam rekla da je to nešto što stvarno je po mjeri Nina. Upravo je to ta prava trka koju mi želimo. Osnovna ideja je to da je to timska utrka. Mi želimo ljude da se okupe u tročlane timove, da dođu na utrku zajedno i da zajedno uživaju, da zajedno slave svoje pobjede, da se međusobno podržavaju i zapravo je po tome Lucky Trail jedna originalna forma u Hrvatskoj. Nin je jedan lijepi mali gradić ovdje u Dalmaciji koji vrijedi ovakvu utrku. Organizacija od hrane, pića, staze kako je označena, volontera koji su uključeni tu. To je za mene sami vrh trail utrka koji se ovdje u Hrvatskoj održavaju. Prekrasno je. Puno se trči uz vodu, non stop u principu cijelo vrijeme. Samo naselje je stari grad, opet je sam po sebi lijep, borove šume ima. Pogod je osmislil staze, odličan je posao odradila. Samo osjećam sreću i vidim na licima svakog čovjeka ovdje u okruženju da niko nije namršten. Pa i taj božanstveni velebit koji nas okružuje, odnosno kao da grli lagunu, ta cijela scena jednostavno ona na ljude djeluje, pa smo svi danas veseli.